Kaptol 28, novo je duhovno središte centra Zagreba. U njemu je prva sveta misa slavljena na Veliki četvrtak, te od tada biti će mjesto kupljanja vjernika. Na Veliki petak obredi muke gospodnje započinju u 18 sati, koje će predvoditi kardinal Josip Bozanić. Na Veliku subotu ostajemo cijeli dan u tišini, u sabranosti uz Boži grob. U pastoralnom centru Blaženog Alojzija Stepinca na Kaptolu 28 na Veliku subotu je mogućnost za svetu ispoved od 8 do 12 sati, a u 20 sati započinje vazmeno bdijenje u svetoj noći. Vazmeno bdijenje sastoji se od službe svjetla, službe riječi, krsne službe i euharistijske službe i zaključeno je onim uslikom: idite u miru, aleluja, aleluja, nosite radost uskrsloga Krista. U bogoslužnom prostoru Blaženog Alojzija Stepinca na adresi Kaptol 28 svečano će se proslaviti najveći kršćanski blagdan, svetkovina Uskrsnuća gospodinova. Svete mise će se slaviti u 7, 9, 10 i 19 sati. Središnje eukaristijsko slavlje s početkom u 10 sati predslavi naš nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Na uskrsni ponedjeljak, u uskrsnoj osmini, slave se svete mise u bogoslužnom prostoru Blaženog Alojzija Stepinca u 7, 9, 10 i 19 sati. Ovi prostori od uskrsnog ponedjeljka pa nadalje također će biti otvoreni za sve duhovne potrebe vjernika, te će u jednoj mjeri biti zamjena za potresom oštećenu Zagrebačku prvostolnicu, kojoj predstoji dugotrajna obnova. Dodatno bogatstvo ovog prostora je to što će vjernici moći častiti relikvije Blaženog Alojzija Stepinca, jer zbog svima nam poznatih razloga nije moguće moliti se na njegovom grobu. Oni nas u sebi njeguju onaj duh Zagrebačke katedrale, a to je duh gdje smo rado pristupali sakramentu ispovjedi, pomirenja i pokore, rado okretali novu stranicu svoga života. Stoga će svednevice u pastoralnom prostoru Blaženog Alojzija Stepinca na Kaptolu 28 mogućnost za svetu ispovjed biti od 7 do 11 sati i poslije podne od 18.30 do 19.30 sati.